pomoćnik ministrice podnio ostavku. Na HRT-u to nije niti udarna vijest. Banana država. Cristiano Ronaldo opet za... Pa što je? Ercilija Andrej, pokušala sam ubojstvo. Nerijetko mi se dogodilo da sam u dijelima nekolicine svojih kolega našao neke likove koji su se prvo meni prikazali. A isto tako sam našao neke druge koji su nezadovoljni načinom kako sam s njima postupao, htjeli se drugdje prikazati u boljem svjetlu. Ali likovi mojih novela po cijelom svijetu razlikuju da sam... Ovo